izvuci na ovu lentu. Reci bilo koju kartu. Osmicu. Koju? Detalj. Može 8 list, bliže. Može. Znači gledaj ovako, 8 list ide na vrh špila, znači ništa nema laž, nema prevare. Gledaj ovako, znači 8 vrh, na vrhu. Ajde ću vidjeti u sredinu negdje, evo ovako ćemo. Znaš kako je clean ispalo? Znaš kako je clean, brat, ispalo? Kako clean, brat. Like autofocus kafu. Eto, piši. Smiješ ti da vidiš. Da, sad pisiš, razumiješ. Ali bi bio dobar ovaj change. Jesi počeo snimati? Da, čekaj. Evo, može ovako. Okej. Tvoja karta ide negdje u sredinu. I nije na vrhu još uvijek, razumiješ. Ali znaš, vidio sam Mađarić pokad prosnijama od tamo, tvoja karta dođe na vrh. Daj mi jedan ruku ovako. Drži ovako. Drži cijel špil preko tvoje karte. I nešto ti dam iz džepa zadnjeg. Magic! Magic! Father,